sam ja bio, bilo je normalnih vjernika i pravoslavaca i protestanata i katolika i židova i muslimana, i to uopće ne smeta u dnevnom bavljenju znanosti, to ne predstavlja apsolutno nikakav problem. Dapače, ja tvrdim da je to prednost, zato što vam daje jedan identitet, jednu stabilnost, jednu ustrajnost, jednu vjeru u uspjeh u ono što radite. A ovo drugo, gospodin Zgrabriću, gledatelj je pitao o nepostojanju kriterija kada je riječ o Hrvatskoj, bilo da je riječ o znanosti, bilo je kada je, da je riječ o nekim drugim poslovima i procesima. Spominjao je gospodarstvo i poduzetništvo, nešto o kriterijima, time bi se valjda trebali rukovoditi. I morali bi znati kakvim kriterijima. Trebali bi, da, međutim, trebali bi vjerojatno malo pogledati svako od nas i razmisliti samo o sebi. Pazite, u Istri vam tijekom ljeta dolaze ljudi iz Slavonije, iz Bosne raditi, jer nitko ne želi raditi kao kuhar ni konobar, a kamoli voditelj lokala. Jel? Ja sam zapošljavao osobno voditelja prodaje, pa se mučim godinu dana, nisam ga mogao naći. Znate, na pitanje kolika plaća, rekao sam kogod hoće, to će se samo zaraditi. I ljudi se onda, znate, postavljaju pitanje, ispuštaju glave i odlaze. Znači, ja bih rekao da svakako postoji jako velik broj ljudi koji nemaju možda šansu i nisu imali šanse kao mi u studiju, još mnogi drugi uspješni mladi ljudi koji ste prikazali. Međutim, ajmo reći da šanse treba i tražiti, treba biti ustrajan i treba stvarno vjerovati na koncu. Znate, danas ko radi u Hrvatskoj na poslu da stvara jednu optimizam, ko što vaša emisija, emisija zajedno, gospođa Trbović ima svoju, to su par excellence poslovi danas u Hrvatskoj. To je maltene ključna posao uz politiku, da danas vraćaš nekakav optimizam, da se može, da treba se posvetiti radu i da...